Godinama su žene učile biti spremne, biti savršene, biti sigurne prije nego što naprave prvi korak. Ali svijet ne nagrađuje savršenstvo, nagrađuje odluku. Najveće karijere nisu nastale kada je nestao strah, nego kada je netko rekao idem unatoč strahu. Jer novac ne prati uvijek znanje, često prati odlučnost, stav, hrabrost da se preuzme rizik. Samopouzdanje nije osobina s kojom se rađamo, to je odluka koju donosimo iznova. Danas slušamo žene koje su tu odluku donijele i koje su njome promijenile pravila igre. Puno puta sam sumnjala, jesam li spremna za svoju funkciju. Znači svaki put u životu kad čovjek preuzima veliku odgovornost je normalno zapravo da se pita jesam li tome dorastao, ali je to kod mene više nekakav miks uzbuđenja i zapravo pitanja hoću li ja to moći. A danas na tu sumnju gledam zapravo kao na znak odgovornosti. Svaki novi korak, a samim time i prelazak na neku novu funkciju je svojevrstan izazov. I tome sam pristupala sa određenom dozom uzbuđenja i iščekivanja, ali i neizvjesnosti u smislu što me čeka, hoću li ostvariti svoje rezultate. Ali ne bi na to gledala kao na neki znak sumnje u vlastite sposobnosti, više kao znak da mi je stalo i da sam voljna i željna učiti i rasti sa svojom ulogom. Ako smo svjesni težine i važnosti odluke koju donosimo, onda je nekako prirodno da se osjeti i neka sumnja i neki pritisak. I sumnja je, ja bih rekla, i prirodna i očekivana. Ali sumnja ne smije donositi odluke za nas. Tako da mislim da razliku čini onaj koji unatoč sumnji ipak preuzme neku odgovornost i napravi korak dalje. Često sam sumnjala, ali to me nikad nije spriječilo da nešto probam. Taj jedan dijalog između jedne uplašene ja i sigurne ja uvijek postoji, ali uvijek pazim da ne prevlada ova prva uplašena, nego da krenem dalje i da odradim ono što treba. Sumnja uvijek postoji i onda se događa analiza na analizu. Moram priznati da to s godinama sve manje i manje, valjda čovjek dok ima i manje znanja i manje iskustva, onda više analizira i više sumnja, a s godinama onda to dođe nekako samo po sebi. Nekako mi se čini da sam već od djetinjstva bila svojevrsni lider. Nekako sam prirodno dolazila na vrh. Vodila sam dramsku, vodila sam plesnu, vodila sam sve te radionice, ali ne zato što sam ja htjela biti vođa, lider, voditelj, nego sam imala sliku kako se neke stvari trebaju napraviti, a ljudi su me slušali. Tako da odgovor je, nisam baš bila sumnjičavana. Faktor koji nas usporava je perfekcionizam. Žene često čekaju još jedan dokaz, još malo iskustva, još jednu potvrdu, ali činjenica je da savršenstvo ne postoji. Mislim da je uvijek problem sumnja u vlastitu vrijednost. Često puta ne zato što nismo sposobne, nego mislimo da to ne možemo i to je onda nekad faktor koji nas otjera od nekih aktivnosti koje bi možda mogle učiniti. Pa mislim da najčešće same sebi stojimo na putu. Prilika ima, a sad pitanje je da li imamo hrabrosti iskoristiti ih. Često je manjak samopouzdanja i granica koje si sami postavljamo ono što žene zadržava, pa tako je i mene zadržavalo. Opet kažem, ono što je bitno je da žena odluči nešto napraviti, pa čak i ono baci se na glavu, jer kad se to dogodi, onda se nekako i prilike stvore i uspjeh je, neću reći zagarantiran, ali šansa postoji. Nije mi nimalo žao što me to zadržavalo i opet bih to napravila, ali ono što me je zadržavalo činjenica jesu porodiljni. Uvijek je bilo ono, ok, nećemo sad napredovanje jer ideš na porodiljni, pa kad se vratiš, pa kad se vratim onda ajde sad se moraš ponovno dokazati, tako da sam bila muško sve bi to išlo brže i efikasnije nego ovako, ali kažem nije mi nimalo žao. Danas, ovih više od nekoliko godina radnog iskustva i života, u stvari malo žalim što nisam ranije osvijestila svoje kvalitete. To može sad malo zvučati, reći ću možda arogantno ili drsko, ali sigurna sam kad bi mlade žene na vrijeme prihvatile i usvojile da zaista imaju i snage i znanja jednako ravnopravno kao što to imaju i njihovi muški kolege, pa možda čak i više, to je sve stvar vrlo individualna, ali ne treba se ograničavati sa nekim vlastitim nesigurnostima, mogla sam ja to i bolje. Žene se često brinu hoće li sve uloge u svom životu, znači bilo i privatne i poslovne, ostvarivati jednako dobro. A istina je zapravo da ne trebaju uvijek biti savršene i ne trebaju u svakom trenutku sve te uloge odrađivati jednako dobro i jednako savršeno. Žene često odgađaju odluku da si dozvole širi i veći horizont.
jer nas ne sputava često okolnost u kojoj se nalazimo, nego naša vlastita percepcija onoga što je moguće. Žene najčešće odgađaju pitati za promaknuće ili napredovanje i vrlo rijetko pregovaraju o plaći i uvjetima. Prekrasno je vidjeti mlade očeve, mlade muškarce koji s veseljem preuzimaju dio kućanskih obaveza. Međutim, nekako možda mi žene još uvijek uzimamo tamo gdje i ne treba, a uskraćujemo sebi vrijeme za rad na sebi, na dodatnim edukacijama, na novim vještinama koje nam trebaju na karijernom putu. Žene su najčešće neodlučne i onda neke stvari za koje objektivno jesu spremne odgode to iz čitavog niza razloga. Ja mislim da nikad ne postoji pravo vrijeme, postoji samo odluka da nešto učiniš ili ne učiniš. Ako misliš da nešto možeš učiniti, onda to trebaš napraviti u tom trenutku. Žene najčešće odgađaju odluku o pregovorima o plaći i o unapređenju. Ono što je važno da shvatimo da zapravo karijera nije škola u kojoj se dijele petice za zasluge, nego moraš jednostavno pokazati i reći koliko vrijediš. Mislim da žene najviše odgađaju reći da prilici u trenutku kada se ona pojavi, a prije nego što su 100% sretne. Jer nekako iz iskustva žene uvijek nešto čekaju. Čekaju da djeca narastu, da završe projekt, da dođe mirnije razdoblje, da se sve lijepo posloži, a činjenica je da nikad neće biti sve posloženo, nikad neće biti one 100% spremne i nema boljeg trenutka od ovog sada. Karijerna odluka koja je promijenila moj put je želja da učim nešto novo. Najviše je moj put promijenila zapravo odluka da ulažem u sebe, u svoje obrazovanje. Odluka koja je najviše promijenila moj put bila je da jako rano počnem raditi i da radim honorarne poslove još za vrijeme srednje škole i fakulteta i da na neki način na tržište rada uđem prije tržišta rada. Moja neka najvažnija karijerna odluka je bila ta da sam odlučila nakon 7 godina promijeniti branšu i krenuti s početka. Odluka koja je najviše promijenila moj put je prihvaćanje mjesta predsjednice uprave, zato jer u tom trenutku postajete odgovorni ne samo za tim ljudi što sam bila i prije, nego i za instituciju, za strategiju, za dugoročne politike, za određivanje smjera. To je ipak jedna razina odgovornosti koju se dobro analizira prije nego se prihvati takva odluka. Moj put su najviše promijenile odluke u kojima nisam imala 100% osjećaj sigurnosti i u onim trenucima u kojima sam zapravo izabrala rizik u odnosu na nekakvu smirenost i zonu komfora, tu sam najviše rasla. 10 godina mlađe sebi rekla bi uloži u Bitcoin, a ne, uloži u sebe, u znanje i vještine. 10 godina mlađoj sebi bi dala savjet da se opustim jer će sve biti dobro. 10 godina mlađoj sebi rekla bi vjeruj u sebe, ti to možeš. Definitivno savjet koji bi dala 10 godina mlađoj sebi je ulaži u sebe, budi vidljivija i nada sve aktivno gradi svoju mrežu kontakata. Savjet koji bi dala 10 godina mlađoj sebi je budi financijski hrabrija. Ulaži možda u vrijednosne papire. Pa da se opusti, da ne treba uvijek biti sve savršeno, da ne treba uvijek se znati unaprijed, da ne treba uvijek se biti posloženo i da živi u trenutku. Mlađoj sebi bi rekla da ne čeka da bude potpuno spremna. 10 godina mlađoj sebi bi dala savjet ne moraš sve sama, kucaj na vrata, otvaraj, pitaj i traži mentora i ne moraš biti drugima ugodna na uštrb svoje ambicioznosti. You are good enough. Tako. Samopouzdanje je za mene znanje. Samopouzdanje je za mene vjera u sebe. Samopouzdanje je za mene smirenost i zadovoljstvo načinom na koji živim, ljudima s kojima sam okružena i jednom stabilnosti koju onda vraćam. Samopouzdanje je za mene moć i komparativna prednost naravno pred onima koji je nemaju, a takvih je mnogo. Neophodni ingredijent, sastojak ukoliko želim uživati u onome što stvaram. Samopouzdanje je sposobnost donošenja odluke i sposobnost stajanja iza svojih odluka. Samopouzdanje je za mene rezultat da sam izvršila obećanja sama prema sebi. Samopouzdanje je za mene osjećaj da znam tko sam, što sam i što se mogu. Samopouzdanje je za mene hrabrost, da budeš svoja, da kažeš što misliš, da napraviš ispravnu stvari. Samopouzdanje je najbolji outfit. Samopouzdanje nije privilegija odabranih, to je nova valuta. Dostupna je svakoj ženi koja je odlučila vjerovati sebi.